Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav u novom izdanju emisije Vukovarski mozaik, u kojem kao i uvijek donosimo aktualnosti iz grada na Dunavu. Ostanite s nama. Obilježen je Međunarodni dan žena. Obilježavanju se tradicionalno priključio i grad Vukovar. Gradonačelnik Ivan Penava i njegov zamjenik Filip Sušac u središtu grada podijelili su ruže svojim sugrađankama. I ovom prilikom iskazali su ženama zahvalnost za ono što rade. Ne samo za Vukovar, već za sve što čine kako bi svijet bio jedno ljepše mjesto, poručili su. Ono što su iz gradske uprave s ponosom istaknuli je ravnopravan pa i prevladavajući broj žena uposlenih u gradskoj upravi. U povodu Međunarodnog dana žena svim Vukovarkama, ali i svim ženama u Hrvatskoj i u svijetu čestitam njihov dan. A od poruka, ono što je ključno, što zapravo svake godine i kažem u osnovi, svaki dan trebamo zahvaljivati dragom Bogu da imamo žene među sobom, slaviti i njihovu nježnost i postojanost, brižnost i sve druge kvalitete koje krase žene. A naravno, osim svih tih drugih dana, ovaj dan poglavito treba to istaknuti u prvi plan i stoga evo, nadam se da će sve žene, barem na današnji dan, osjećati se posebno ravnopravne, a često iznad toga suradnice, kad bih gledao sada voditelje, dakle odjela, u većini i to dominantnoj većini su zapravo žene i to je evo nešto što nam je na ponos. U svakom slučaju, sve ovo danas zapravo samo treba biti simbolika odnosa prema ženama kojeg treba krasiti naravno uvažavanje, ljubav, podrška i u suštini tom vjerujem da služi ovaj dan i stoga evo još jednom svim ženama čestitam njihov dan. Grad Vukovar je i ove godine osigurao sredstva za bespovratne potpore poduzetnicima s područja grada. Potvrđeno je to na održanoj medijskoj konferenciji u gradskoj upravi. Javni poziv bit će otvoren od 15. ožujka do utroška sredstava, a najkasnije do 1. lipnja. Vukovarski poduzetnici ove godine mogu računati na financijsku potporu grada. Iz češće blagajne za ovu namjenu biti izdvojeno ukupno 200.000 eura. Gdje će intenzitet potpora biti 40 do 60% sufinanciranja i maksimalni iznos zapravo po poduzetniku će biti do razine 6.000 eura. Ovo je, dodao je Penava, 10. godina od kako su krenuli s potporama poduzetnicima. Kad bi uzeli presjek u tih 10 godina, iznos bi bio nešto iznad 3 milijuna 700.000 eura. Nekad su ti programi sadržavali veći broj mjera, nekad manji, ali uvijek prilagođen zapravo aktualnom trenutku i potrebama gospodarstva grada Vukovara. A ove godine dostupne su tri mjere. Mjera 1 obuhvaća opremanje i uređenje poslovnog prostora, nabavu strojeva, uređaja, opreme, računalne opreme i računalnih programa. Ovdje smo ove godine dodijelili maksimalan iznos sredstava, odnosno 6.000 eura, što je u odnosu na prošlu godinu povećanje, kada je maksimalan iznos za takvu mjeru bio 3.000 eura. I upravo u ovoj mjeri će biti u najvećem postotku su financirani prihvatljivi troškovi od 60%. Mjera 2 odnosi se na troškove priključka na distributivnu mrežu električne energije, plina, vode i također je iznos povećan u odnosu na prošlu godinu, istaknula je Bilić. To je ono što smo imali prilike prošle godine vidjeti, da smo imali popriličan broj zahtjeva, tako da smo evo i ovu mjeru sa 2000 eura, kako je bilo prošle godine, podigli na 3000 eura u maksimalnom iznosu, znači 50% prihvatljivi troškova. Dok je posljednjom, trećom mjerom koja se odnosi na promidžbene i edukativne aktivnosti, moguće dobiti do 1000 eura s 40% prihvatljivih troškova. Predračuni i ponude su prihvatljivi i ove godine. Dakle, ponude se mogu realizirati sve do 15. prosinca 2024. godine, a sredstva će biti uplaćena na račun poduzetnika nakon što
zapravo pun da bude realizirana i opravdani troškovi. U odnosu na protekle godine, novina je da će se prijave razmatrati i odobravati prema redoslijedu zaprimanja do zatvaranja javnog poziva. Molim vas da obratite pažnju na način prijave. Dakle, preporučeno poštom ili osobno kod nas u pisarnicu. Posebno je naglašeno i ponovljeno tijekom konferencije da prijavitelji dobro provjere točnost podataka i potpunost dokumentacije prije predavanja prijave, a na raspolaganju je i savjetodavna pomoć resornog odjela. Ja bih apelirala ovim putem da poduzetnici se potrude zaista iščitati javni natječaj. Mi smo se potrudili, unutra je sve jasno i nedvosmisleno napisano. Kompletan odjel je na dispoziciji da učini predpregled svih prijava, dakle da se kompletna dokumentacija provjeri, da se ustanovi ukoliko nešto nedostaje i na taj način da se izađe u susret, i pozivam apsolutno sve poduzetnike da iskoriste tu mogućnost. Mi ćemo se pregledati, jer događa se, brzinski predaju, da što prije predaju i onda nešto fali, a mi jednostavno naknadno dostavljanje dokumentacije ne možemo i nećemo prihvaćati, jednostavno to tako nije predviđeno pozivom. Kad učine predpregled i kad oni kažu da je to, onda se javite sa potpunom prijavom, izvjećemo moguće probleme oko nepotpunih prijava. Javni poziv otvara se u petak 15. ožujka i bit će otvoren do utroška sredstava, a najkasnije do 1. lipnja. Vukovarsko veleučilište Lavoslav Ružička i službeno upravlja zgradom bivšeg radničkog doma u Borovu naselju. Potvrđeno je to potpisom ugovora između dekana Željka Sudarića i vukovarskog gradonačelnika Ivana Penave. Ugovor se, kako istaknuto, tijekom potpisivanja sklapa na neodređeno vrijeme u svrhu provedbe projekta rekonstrukcija zgrade radnički dom u Borovu naselju i prenamjena u prostor veleučilišta Lavoslav Ružička u Vukovaru, a u sklopu provedbe intervencijskog plana grada Vukovara. Potpisom ugovora i simboličnom primopredajom ključeva Vukovarsko veleučilište postalo je i službeni upravitelj nekadašnjeg radničkog doma u Borovu naselju, a danas u potpunosti spremnog modernog objekta za sadašnje i buduće generacije studenata. Neka je sa srećom, izvoli, nek bude uspješno. Zaokružen je ovim činom kapitalni gradski projekt, ujedno i dio intervencijskog plana grada Vukovara, koji je u suradnji s Fondom za obnovu i razvoj proveo i cjelokupno unutarnje opremanje. Novim namještajem, računalnom i fitness opremom, te opremanje prostora za fizikalnu terapiju u svrhu izvođenja studija fizioterapije. Nova zgrada nudi dakle nešto što je najmodernije danas u svijetu visokog obrazovanja. Dakle, tu su prije svega dva nova laboratorija koja će nam omogućiti i dakle pokretanje novih studijskih programa. Tu su naravno centar za cjeloživotno učenje, centar za razvoj karijera, zatim moderna fitness, odnosno gym, tako da sve ono, prije svega je ova kongresna dvorana koja ima negdje oko 400 mjesta, gdje smo uvijek naše promocije, naše konferencije morali odrađivati na nekim drugim lokacijama, a danas ćemo imati ono sve što je potrebno. Za Vukovarsko veleučilište poručio je prvi čovjek ove obrazovne ustanove za počinje novo doba. Gdje ćemo imati, siguran sam, dakle, najbolji studentski standard ne samo u Republici Hrvatskoj nego i u regiji, i samim tim privlačiti mlade iz cijele Europe. Vukovarsko veleučilište uz 2600 alumnija danas broji 1000 studenata i 50 zaposlenika koji odbrojavaju posljednje dane do početka nastave i rada u novom prostoru. Mi smo već na našem veleučilištu pripremili sve. I vjerujemo, jel tako, tajniče, ovih dana, ovaj tjedan, idući tjedan, vjerujemo da ćemo krenuti ovdje sa radom. Trenutno su nam studenti na našem veleučilištu, krenio je novi ljetni semestar, oni su danas na veleučilištu, ali mi ćemo to u jednom brzom periodu ovdje preći i krenuti i sa nastavom i sa svim onim aktivnostima koji su nam na našoj dužnosti. Projekt je ustvrdio i vukovarski gradonačelnik, realiziran sinergijom svih uključenih u njegovu provedbu, počevši s resornim upravnim odjelima. Ovom prigodom se zahvaljujem prije svega gradskim službama koje su iznijele
u jednoj velikoj mjeri ovaj projekt. Partneri vjerni na ovom projektu i dosljedni, naravno, osim veleučilišta koji je neizostavan dio, zapravo ključan dio svega, jer bez grada i veleučilišta zapravo nema ni ovog projekta. Ali moram iskazati i stvarno izuzetno kvalitetnu i dobru suradnju i sa Ministarstvom regionalnog razvoja i sa Fondom za obnovu i razvoj grada Vukovara. I koliko ovaj projekt znači za samo veleučilište, toliko poručuje Penava znači i za grad i gradsku četvrt Borovo naselje. Jer sa ovim projektom ne samo da dobivamo kvalitetni i bolji izgled, ne samo da dobivamo i bolje sadržaje u gradu, da postavimo konkurentniji, nego jednostavno ti indirektni efekti su mnogobrojni, što su najbolje osjetili i sami stanovnici gradske četvrti Borovo naselje po pitanju cijene nekretnina, cijene najma stambenog prostora. A svoju priliku, uvjeren je Penava, tu će dobiti i gradski poduzetnici. Polako se guraju u ovaj prostor, jer jednostavno fluktuacija tisuću otprilike studenata sa djelatnicima je značajan iskorak po sebi, a kažem, potencijal za budući razvoj je tu i siguran sam da će dekan sa svojim timom ljudi u suradnji sa svima nama, sa ministarstvima, nastaviti koristiti blagodati tih uvjeta i razviti tu priču da nam svima bude na ponos. Podsjetimo, projekt rekonstrukcije zgrade Radnički dom i njegova prenamjena u prostor veleučilišta Lavoslav Ružička s ukupno uloženih 9 milijuna 632 tisuće eura i financijski je jedan od najvrijednijih gradskih projekata. Prenamijeniti ovaj prostor vam je jasno od samog ovog pješačke površine ispred zgrade, neću sad više ni reći Radničkog doma, nego veleučilišta Lavoslav Ružička, do kompletne infrastrukture. Za nešto više od 8 milijuna 818 tisuća eura vrijednu rekonstrukciju i prenamjenu, najveći dio 5 milijuna 403 tisuća eura osiguran je putem evropskih sredstava. Nešto manje od 2 milijuna 295 tisuća eura sredstva su Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara, dok je sam grad snosio 1 120 840 eura troškova. Preostali dio ukupne vrijednosti projekta odnosi se na unutarnje opremanje, za koje je izdvojeno 813,5 tisuća eura. A u budućnosti nije isključena niti realizacija projekta novog studentskog doma, potvrdio je Penava odgovarajući na novinarska pitanja. Radit ćemo na tome, vjerojatno gađate otprilike ovaj postojeći napušteni objekt samačkog hotela, odnosno hostela Zagreb. Definitivno je potencijal te zgrade tu i mi smo ga prepoznali, on nama je kao gradskoj upravi u radaru. Rekao sam prošloj i preprošloj tiskovnoj da nije nam projekt prvog ranga prioriteta, ali vrlo brzo je tu. Dakle, kroz neki srednjoročni period od 3 do 5 godina bi mogli ići u realizaciju. Koja će svakako biti rezultat dogovora svih nadležnih službi, tijela i institucija, zaključuje Penava. Vukovar su posjetili čelnici slovačke općine Devinska Nova Ves, ali i članovi udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Ogranak Zaprešić. Što veže domaćine, ali i goste, doznajte u sljedećim minutama. Dobar dan, Anja, dobrodošli. Dobar dan, sretan dan, žena, izvolite. Poslije slovačkog izaslanstva, koje je uručivši simbolično u povodu Dana žena i ruže izaslanicama dočekao i u svom uredu primio vukovarski gradonačelnik, samo je nastavak razvijenja prijateljskih odnosa započetih prije 5 godina. A u Slovakije u goste su stigli članovi udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Ogranak Zaprešić, koje sa Slovačkom također vežu prijateljske spone. Vukovar ko Vukovar, svake godine sve ljepši. Mi kod članovi udruge, ja sam stalni gost i kod dragovoljac Domovinskog rata, inače branitelj grada Vukovara. To on nekako mogu baš sad, rekao danas i gradonačelniku, ljepše sagledati ovaj Vukovar. Svaki dan nam je sigurno sve ljepši, to mogu vam reći ispred nas branitelja. Ivane, puno vam hvala. A odakle je poveznica grada Vukovara, slovačke općine Devinska Nova Ves i branitelja iz Zaprešića, krenimo redom. Prijateljstvo grada Vukovara i spomenute slovačke općine započelo je još 2019. godine, kada je na inicijativu općinskog načelnika u Bratislavi otkrivena ploča s natpisom Vukovarska ulica, te tim činom Vukovar, ne računajući Bosnu i Hercegovinu, dobio svoju prvu ulicu izvan granica Hrvatske. Nama je Vukovar posebno drag i Slovacima, povezuje nas Dunav. A u Bratislavi imamo od 2019. godine Vukovarsku ulicu,
To je znak prijateljstva, zajedništva naših dvaju naroda i naravno, pošto imamo hrvatsku manjinu, ko što i čujete, a ja sam isto predstavnik hrvatske manjine u Slovačkoj, pa nam je jako drago doći tu, biti sa prijateljima i biti jedna živa poruka tog prijateljstva i toga da Hrvati izvan Hrvatske su svakim danom, barem mislima, ne samo po adresi Vukovarske ulice, a sa Hrvatskom i sa gradom Vukovarom, i nama je Vukovar jako jedan veliki uzor. Uzor kako se može iz tla graditi budućnost, graditi zajedništvo i prijateljstvo i dobre odnose, i glavno da se može graditi nešto novo, nešto bolje. Kako je Darius i rekao, upoznali smo se na zbog njegove inicijative, gdje je zapravo Vukovar dobio svoju ulicu u Slovačkoj. Piše čak u dopisu i prvu u inozemstvu, sad nisam, ako ne računam BH, to je sigurno tako. Međutim, ono što možete iz njegovih riječi razaznati, da jednu vrlo duboku emociju, i posebno mi je drago danas da imamo i da su došli u suradnji sa udrugom dragovoljaca Domovinskog rata iz Zaprešića, sa našim braniteljima. Jer Vukovar je u srcu i mnogim Slovacima i pripadnicima hrvatske manjine u Slovačkoj, kojih nema puno. Kao manjina smo jako, jako mali, i zato je lijepo da Slovaci vole Hrvatsku, vole hrvatsku manjinu i smatraju općinu koja ima svega po popisu stanovništva 50 Hrvata, smatraju kao hrvatsku općinu. Znači, to je, mislim, onak simbol i znak da se može. Može se i sa manjinom koja respektira ili koja zna gdje živi, koja je doprinos suživotu sa Slovacima, da smo mi za njih bogatstvo, i tako treba, mislim, raditi sa ljudima. Svak čovjek je bogatstvo za svoju općinu, za svoj grad. A vukovarski gradski čelnici privrženost i prijateljstvo uzvratili su kroz nekoliko posjeta. Između ostalog, odazvali su se prošle godine i 34. festivalu hrvatske kulture održanom u lipnju u Slovačkoj, a na kojem je sudjelovala i spomenuta Zaprešićka udruga dragovoljaca, predstavivši se s festivalom domoljubnog filma Gordan Lederer, u okviru kojeg je održana i javna tribina Bitka za Vukovar. Kada dođete van sa nekakvim dokumentarnim filmovima, s nekakvim takvim projektima, da smo uvijek sigurno lijepo dočekani, a i mi smo s tim tada ponosni, jer uspijemo prenositi sve ove stvari koje se događale nama, našim ljudima vani, i onda oni dobiju ipak nekakvu sliku koliko toliko je puno. Mogu vam reći, generacije se mijenjaju, puno toga se tamo zaboravlja, manje se uči, a evo, mi smo tu da ih podsjećamo sa svojim dolascima. A upravo je tijekom tog festivala dogovoren ovaj uzvratni posjet Slovaka Hrvatskoj. Htio bih se zahvaliti prije svega gospodinu Penavi, gradonačelniku, što nas je primio, koji uvijek sa dobrim željama. Htio bih se zahvaliti Dariusu, koji je, evo, na naš poziv i na poziv grada Vukovara stigao u Hrvatsku, da se sigurno zajedno i podružimo malo. Jer je to ta veza koja spaja, koja nosi, koja zapravo čini ono što Hrvatska je. Dakle, i Domovinski rat, naravno, branitelji, naša dijaspora, ovaj put u Slovačkoj, a definitivno i Slovaci i Hrvati, dva vrlo bliska naroda po svem mogućem. Nastavit ćemo i dalje druženje, nadamo se sljedeći puta već u Slovačkoj, pa ćemo onda kod nas opet u Zagorju i tako, nadamo se što više, i da ćemo s time jačati naše veze. Što kroz druženje, što kroz planiranje zajedničkih projekata, poruka je s prijema u Vukovaru. Već 10 godina, 10. ožujka, na datum kada su u Bogdanovcima 91. postrojeni prvi nenaoružani odredi, obilježava se Dan hrvatskih branitelja Vukovara. Prigodnom programu koji je započeo polaganjem vijenaca na Vukovarskom memorijalnom groblju, ove godine nazočio je i predsjednik Zoran Milanović. Već raspolažemo sa određenim spravama koje ćete ovdje morati naučiti rukovat, pregledat, upoznat se s njima i tako dalje. Bude li
bilo potrebno da znamo baratati. Nitko od njih do tada nije baratao oružjem, nitko nije bio vojnik i gotovo nitko nije ni imao naoružanje. No imali su srce kojega su bez razmišljanja i bez kalkuliranja dali domovini. U spomen na Bogdanovačko postrojavanje 2500 civila s područja bivše općine Vukovar, već 10 godina 10. ožujka obilježava se Dan hrvatskih branitelja Vukovara. Na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata hrvatskim braniteljima Vukovara došao se pokloniti predsjednik Zoran Milanović. Premijer Plenković trenutno kampanju provodi na drugom kraju zemlje. U Vukovar je poslao izaslanika koji je govorio o zajedništvu branitelja te 91. godine. A to zajedništvo i danas u ovim danima kada svijet oko nas postaje sve nesigurniji, postaje nešto što je nasušna potreba hrvatskog čovjeka, hrvatskog društva. Ironično, jer baš na obilježavanju ovog važnog događaja, obljetnice postrojavanja prvih nenaoružanih odreda u Bogdanovcima, datuma koji je uzet i za Dan hrvatskih branitelja Vukovara, zajedništva nema. Nema ga već dugo, no predizborna kampanja je ove godine učinila svoje. Svatko je obljetnicu obilježio u svoj protokol. Jedni u Bogdanovcima, drugi u Vukovaru, iz kojega je predsjednik otišao bez izjave novinarima. Drugi su pak poslali poruku. Nažalost, dozvolili smo da nas vode ljudi koji saginju glavu prema briselskim čatama i prema ljudima koji nisu, ni u petim nije bilo, 10.3.1991. godine da se okupe i da idu planirati braniti svoju domovinu. A takvi ljudi vode 33 godine ovu državu. Ne želim politizirati ovdje, ali to je surova istina. Surova istina je da će se do izbora politizirati na svakom koraku i događaju, no vratimo se postrojavanju nenaoružanih odreda. Sudionici tog vremena i danas se sjećaju tih dana. To je bilo nezgodno vrijeme kad pogledamo zbog svega. Znači, jednostavno uvijek je moglo doći do nekakvih provokacija, do nekakvih nereda. Iz tih razloga je i odabrano da se to dogodi u Bogdanovcima. Blago Zadro je već išao, po kućama su išli i znali su koje kuće treba ući i popisivali su nas ljude, pitali su jel bi učestvovali, jel bi se pridružili. Niko tada nije govorio o otvorenom ratu, nego o stražama. A u isto vrijeme, dok su 10.3.1991. godine postrojavani hrvatski nenaoružani odredi, mještani okolnih srpskih sela već su do zuba bili naoružani, podcrtava Mlinarić. Imam dokumente koji su predani na DORH, gdje je kraj 90. godine podijeljeno oružje u Borovu selu, u Negoslavcima, u Trpinji, u Bršadinu, u Borovu naselju. Ima točno broj puške koje je zadužio. Tu je bila velika razlika. Ovdje su se ljudi okupili nenaoružani, goloruki. Ovi su davni dana bili naoružani i imali su planove da to naprave. Postoji dokumenti, na 200 stranica sam predao u DORH, baš što se tiče ovog područja, ne samo Vukovara, cijele istočne Slavonije, gdje su planirali i izvršili agresiju. I zato onaj tko govori da su paravojne skupine krive za zločine počinjene nad onima čije kosti danas leže na memorijalnom groblju, ne poznaju pravu istinu, ističe Mlinarić. Kompletnu kontrolu na svakoj paravojnoj organizaciji, bila ona Šešeljova, Arkanova ili bilo čija, je imala zapovjed vrh JNA. Imam dokumente, predani su u DORH, očekujemo DORH-a da postupi po tome. Točno ima 21.11. zapovjed na A4 napisana, gdje se sele dobrovoljačke jedinice na Osječko ratište. Prema tome, JNA je upravljala cijelim procesima, a JNA apsolutno nije odgovarala za počinjene ove zločine iz ove križave iza mojih leđa. Nitko iz vrha JNA nije odgovarao. Teški su osjećaji na ovakvim obljetnicama. Godine prolaze, odgovornosti za zločince nema, a nas je sve manje, rekao je Tomislav Josić. Uvijek je pomiješano i tuga i bol. Puno tih ljudi nema, puno naših prijatelja nema. Vidite i sami koliko grobova ovdje ima. Svakim danom se sve manje i manje. Evo i prije dva dana mi je i Marijan Živković preminuo, prije tjedan dana Iva Leutar. Znači, svakim danom nas je sve manje i manje i manje. Ono što je poruka danas, da se moramo nastaviti boriti za Hrvatsku, jer Hrvatska svakim danom gubi upravo ono za što smo se borili, odnosno prvenstveno hrvatski branitelji, ali danas i svi mi, a to je suverenitet koji svakim danom zapravo curi kroz prste hrvatskom narodu i svim hrvatskim građanima, i mislim da
većina i živućih branitelja koji su danas bili sa nama, ali i ovih koji leže, nažalost, na ovom memorijalnom groblju oko nas, ne bi htjeli da tako lako gubimo ono za što su oni pali. Mnogi od onih koji su se te 1991. godine postrojili u Bogdanovcima, goloruki, nenaoružani, no sa srcem koje su dali domovini, danas više nema. I vjerojatno bi se u grobu okretali kada bi znali da se i na obilježavanjima njihovih herojstava danas Hrvatska razjedinjuje. Kada bi znali da ne da nema onog zajedništva na krilima kojega su oni stvorili slobodnu Hrvatsku, nego se iz godine u godinu branitelji dijele, svaka udruga ima po dvije struje, osnivaju se nove, a na svemu tome politika skuplja bodove. Nakon kratke i teške bolesti u 85. godini preminuo je Marijan Živković, vukovarski veteran i otac dvojice poginulih branitelja, Marka, pilota koji je poginuo kao pripadnik prvog samostalnog zrakoplovnog voda Osijek u prosincu 91. nedaleko otoka, i Nikole, branitelja ubijenog u Vukovaru. Otac, nažalost, nije doživio da ga dostojno pokopa jer njegovi posmrtni ostaci do danas nisu nađeni. Za Marijana Živkovića šira je javnost čula 2013. godine nakon razbijanja ćirilične ploče u Vukovaru, zbog čega mu je i suđeno, a postupak je obustavljen 2019. godine. Nakon vijesti o smrti upućeni su brojni izrazi sućuti i posljednji pozdravi, kako su ga od Milja zvalići ka Marijanu, koji je na posljednji počinak ispraćen 12. ožujka na Novom groblju Dubrava u Vukovaru. Vukovarski umirovljenici i ove će godine uoči Uskrsa dobiti jednokratnu novčanu naknadu u iznosu od 40 eura. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava istaknuo je da je riječ o mjeri iz projekta Grad koji brine. Cenzus je podignut s 400 na 500 eura, pa će veći broj umirovljenika imati pravo na isplatu naknade, konkretno njih 4698. U okviru višegodišnjeg projekta Grad koji brine i ove godine osiguran je iznos za jednokratnu novčanu naknadu vukovarskim umirovljenicima, izvijestio je vukovarski gradonačelnik Ivan Penava na medijskoj konferenciji. Obavještavamo javnost da nastavljamo sa projektom i kojeg smo osmislili prije nekoliko godina pod nazivom Grad koji brine, a koji za cilj zapravo ima jednokratnu naknadu kao financijsku pomoć umirovljenicima sa niskim mirovinama. S obzirom na doba godine kad se vrši isplata uoči Uskrsa, novčana naknada koja je u iznosu od 40 eura smatra se uskrsnicom. No Penava ističe da je prije svega riječ o potpori koja za cilj ima pomoći umirovljenicima nakon zimskih mjeseci koji sa sobom nose veće troškove. Nismo je ni nazvali Uskrsnica, nismo je vezali neposredno u sam blagdan Uskrsa, jer kako smo i predstavljali od prvog dana kad smo ovu mjeru uveli i predstavili javnosti i građanima, cilj je zapravo pomoći umirovljenicima s niskim primanjima, s niskim mirovinama, da lakše prebrode ove mjesece kada zapravo izlaze iz ovog zimskog perioda povišenih režijskih troškova stanovanja i kada su kućni budžeti poprilično iscrpljeni. Cenzus je ove godine podignut, pa će 568 umirovljenika više imati pravo na isplatu naknade, najavio je vukovarski gradonačelnik. Izravno ovom mjerom, dakle, ćemo pogoditi nešto manje od 4700 umirovljenika, točnije njih 4698. I ono što je novost zapravo, da je riječ o povećanom cenzusu, dakle, koji je dignut 400 na 500 eura. Svjesni su, ističu iz gradske uprave, stalnog rasta troškova, zbog čega su se i odlučili na izmjenu cenzusa. Naravno, smo svjesni situacije da je inflacija neumoljiva, rekordna, i da je potrebno dizati pomoći u odnosu na prethodne godine, jer su jednostavno sve stvari u trgovinama puno, puno skuplje nego što su to bile ranijih godina. Ova novogodišnja odluka da podignemo cenzus sa 400 na 500 eura je došla iz analize prošlogodišnjih božićnica, gdje smo uvidjeli
da nam je opao broj umirovljenika. Moramo se pohvaliti da smo jedan od rijetkih gradova koji je cenzus od iznosu 500 eura i samo kad usporedimo iznos, odnosno broj umirovljenika koji obuhvaćamo ovom mjerom grad koji brine u odnosu na božićnice koje smo imali krajem prošle godine, dolazimo do povećanja od 1500 umirovljenika, odnosno točnije ovom mjerom obuhvatit ćemo gotovo 58% vukovarskih umirovljenika. Isplata će, potvrdili su, funkcionirati kao i prethodnih godina. Svi umirovljenici koji ostvaruju pravo mogu od sljedećeg ponedjeljka, točnije 18. ožujka, pa sve do 30. travnja uz predočenje svoje osobne iskaznice podići iznos od 40 eura u poslovnicama FINE. Uz predočenje osobne iskaznice potrebno je priložiti još i odrezak od mirovine, jer je na njemu naznačen taj osnovni broj umirovljenika kojeg će trebati reći na šalteru FINE. Svi oni korisnici naših mirovina i inozemnih ili umirovljenici koji ostvaruju pravo u radnom statusu moraju doći u grad Vukovar, podnijeti zahtjev kako bi se utvrdio ukupan iznos primanja koji imaju. Zahtjev mogu predočiti već od danas pa sve do 26. travnja. Iz gradske uprave potvrdili su i da će uz isplatu ove naknade umirovljenicima biti isplaćene uskrsnice korisnicima troškova stanovanja i pučke kuhinje uz podjelu poklon paketa, o čemu će naknadno obavijestiti javnost. Stigli smo do kraja još jednog vukovarskog mozaika. Do našeg sljedećeg susreta. Lijepan pozdrav!